Vladanski vikend se kampanja, kako kampanja čekuje? Pa nećemo danas o kampanji, utorak ćemo sve. Malo, vičer ste snimali spot, kada ćemo vidjeti spot, kako čekate? Sve će biti uobičajeno, dobar je. Niste izborili kao znači? Nisam. Dobro, ali činjenica je da je počela službeno kampanja i da sad ima puno posla, koja su očekivanja? Očekivanja su da obnovimo povjerenje hrvatskog naroda za upravljanje zemljom na najbolji mogući način, kao što smo to činili zadnjih 8 godina. Imamo i specifičnu situaciju, čuli smo što je jučer rekao DIP, očekuje se i neki potez od Ustavnog suda, očekujete li vi da se oglasi, kad bi trebalo zapravo, dosta je nejasna situacija. Dopustite mi da danas ljude pustim u uskršnjem raspoloženju, pa ćemo od utorka, ovo nije bilo namjerno, nisam ni očekujete li da će svi poštovati upute DIP-a, pa onda i Ustavnog suda, ako se oglasi po tom? Svi trebaju poštovati i upute DIP-a i naravno Ustavni sud. Čuli smo i danas poruke predsjednika Splitvica, pozvao je i vas, zašto niste na Splitvicama, a ponovno se okomio na Ustavni sud, kaže da je HDZ-u. Dobro, njega nema, molim? Nisam vas razumio. Politička olupina je komentirao. Dobro, gledajte, to je čovjek kojeg ja uopće ne želim komentirati. Danas su tri potpredsjednika vlade na Plitvicama. Ja sam tamo bio prije koju godinu. Mi smo prošle godine otvorili spomen dom na Josipa Jovića u Aržanu. Prema tome, irelevantan je potpuno. Mogu je dati ostavku, pa bi onda sve bilo drugačije. Hvala vam puno. Što Ustavni sud može, evo da nam pogledateljima nije, što Ustavni sud može napraviti? Može li kazniti na neki način predsjednika ili može jedino ići na eventualno poništenje izbora? Sretan Uskrs, nećemo danas o tome. Hvala.